Dobrodošli na YouTube kanal Marsonija News. Ja sam Talita Orešković. U današnjem prilogu profesor Jeffrey Sachs će govoriti o činjenicama vezane uz ukrajinski rat, a koje se obično u državnim medijima prešućuju. Prije nego što započne video, imamo kao i obično jedno pitanje za vas. Slažete li se s tvrdnjom profesora Sachsa da se ovdje ne radi o ratu između Ukrajine i Rusije, nego između Rusije i Amerike? Pišite nam u komentarima, veselimo se vašem mišljenju. I sada krenimo s videom. Osnovna činjenica ukrajinskog rata jest da je ovo rat između Sjedinjenih Američkih Država i Rusije. Ovo nije rat između Ukrajine i Rusije. Sjedinjene Države su zadnjih 34 godine pokušavale uvjeriti. To datiram od 1990. kada su Sjedinjene Države lagale predsjedniku Gorbačovu da se NATO neće pomaknuti ni pedalj prema istoku. U to vrijeme Gorbačov je ne samo pristao na ponovno ujedinjenje Njemačke, već je također bio raspustio i Varšavski pakt. Od tada su Sjedinjene Države činile sve što je bilo moguće kako bi okružile i oslabile Rusiju, pa čak i razbile Rusiju. To je dovelo Sjedinjene Države i Rusiju u sve nasilniji izravni sukob. Obje strane imaju po 6.000 nuklearnih oružja. Sjedinjenim Državama upravlja kabinet takozvanih neokonzervativaca, čiji je cilj više od 30 godina bio oslabiti, razbiti ili dekolonizirati Rusiju, ovisno o tome koji izraz preferirate. Retorika je potpuno izmakla kontroli. Hladni rat je većinom bio daleko manje opasan od ovoga. Zapravo smo imali sporazume, sastanke na vrhu i pregovore. Dio problema je užasan predsjednik kojeg trenutno imamo, a drugi dio je da je Demokratska stranka potpuno infiltrirana od strane vojnog industrijskog kompleksa, čineći je ratnom strankom. Na šok mnogih, čak su demokrati ratoborniji od republikanaca. Čini se da je svrha Sjedinjenih Država nastaviti provocirati rat, obećavati rat, učiniti sve što je potrebno. Potpredsjednica Kamala Harris je bila na čelu kada se sastala sa Zelenskim, obećavajući podršku i govoreći da Ukrajina mora pobijediti. Cilj ovog rata od početka je bio da Sjedinjene Države proguraju NATO, naprednu raketnu tehnologiju i vojsku ne samo u rusko susjedstvo, nego doslovno u njihov prednji vrt. Ovo je iznimno opasno. Trenutno ne čujemo nijednu zrelu riječ iz Washingtona. Uopće ne znam gdje su ti odrasli ljudi u Washingtonu. Sve gluplji i opasniji jedan od drugoga, iako se gotovo nitko ne može mjeriti s Lindseyem Grahamom. Trenutno je to prilično rasprostranjeno. Jednostavno se ne čuje glas koji govori istinu. U vezi s ovom specifičnom temom, Trump i Vance su mnogo bliži od Harrisa i Bidena. Ponovno ne znamo je li on, Biden, uopće još funkcionalan, ali možemo biti sigurni da je Blinken od samog početka bio ratni huškač, daleko iznad svojih sposobnosti, po mom mišljenju. Možda kao što čujemo s nekih kanala, ministar obrane, Lloyd Austin i Pentagon nekako pokušavaju početi kočiti jer je politička strana toliko slaba i bez kontrole. Možda je to samo ono što čujemo. Navodno čujemo da je Pentagonu rečeno da se ne smiju koristiti američki sustavi, logistička oprema, obavještajni podaci, satelitski podaci ili kopneni sustavi za ciljanje duboko u Rusiji. Obzirom da je ovo toliko provokativno da bi potencijalno moglo dovesti do nuklearnog rata, možda je to istina da je ova uputa došla iz Pentagona. Možda je također istina da je Biden to slijedio. Kažem možda jer se ni ne sjećam vremena i možda zaboravljam mnoge stvari. Jednostavno nismo već dugo čuli ni riječ od predsjednika Sjedinjenih Američkih Država. Mislim da ćemo tako ploviti do 20. siječnja. Ali ta plovidba je sada vrlo opasna. Pogledajte, Zelenski je profesionalni glumac i komičar bez znanja historije ili međunarodnog iskustva prije nego što je postao predsjednik Ukrajine. Podržali su ga neki od oligarha zbog televizijske emisije. To je stvarnost koja slijedi fikciju u mjeri koja je nevjerojatna. On je posljednja osoba na svijetu koju bih povjerovao kada je u pitanju hoće li Rusija upotrijebiti nuklearno oružje ili ne. On nema pojma, nema znanje, nema povijest, nema kontekst i ne bi trebao manipulirati. Čini se da također znamo da je Velika Britanija ratobornija nego u doba Britanskog carstva. Naravno, neke navike nikada ne nestaju. Apsurdno je gledati kako ova zemlja, koja se interno raspada, govori da je velika svjetska imperija i da kaže, naravno da vodimo rat,
naravno da udaramo duboko u Rusiju i tako dalje. Stvarno je to žalosno. Stope podrške premijeru Starmeru u Ujedinjenom kraljevstvu padaju kao nikada prije, jer je on žalosna pojava. Žao mi je što to govorim. Tek je došao, žao mi je što dolazim do ovog zaključka, ali njegova zemlja trenutno jedva funkcionira. Nacionalna zdravstvena služba trenutno jedva funkcionira. Što je onda njegova glavna odgovornost? Pritiskati Sjedinjene države da uđu u nuklearni rat s Rusijom, misli on. Mislim da je važno da slušatelji čuju citat Johna Kennedya, predsjednika Kennedyja, prije 61 godinu, a želim pritom dati kontekst i zatim iznijeti ovu tvrdnju. Predsjednik Kennedy imao je iskustvo koje su doživjela samo dvojica ljudi na cijelom svijetu. On osobno i Nikita Hruščov, dok su u svojim rukama držali sudbinu svijeta. Kao dvojica pojedinaca u najopasnijim trenucima u cijeloj ljudskoj povijesti u listopadu 1962. tijekom kubanske krize. I zato što su obojica bili izvanredni ljudi, nisu bili automati, nisu bili budale kao što ih sada imamo u Washingtonu. Nisu bili glupi ljudi politički podmićeni, već ljudi koji su htjeli spasiti svijet. Zapravo su spasili svijet. Obojica. To želim naglasiti jer su postigli kompromis, koristili su diplomaciju, osjećali su strah od smrti. Njihovi savjetnici su im preporučivali stvari koje bi značile kraj svijeta, a oni su se povukli iz ponora. Sredinom sljedeće godine, 63. 10. lipnja, predsjednik Kennedy održao je govor koji bih mogao nazvati možda najboljim govorom američkog predsjednika. Uopće smatram da je to najbolji govor modernog predsjedništva. Postao je poznat kao njegov govor o miru i bio je uvod u potpisivanje ugovora o djelomičnom moratoriju na nuklearne testove koji su potpisali Kennedy i Hruščov u srpnju te iste godine. Kennedy je rekao mnogo toga o tome kako se obje strane trebaju približiti, ali je sažeo pouku iz kubanske krize u kratkoj izjavi koju želim jednostavno pročitati. Rekao je: prije svega, u vremenu kad moramo braniti vlastite vitalne interese, nuklearne sile trebaju izbjegavati one konfrontacije koje bi suprotstavile protivnika pred izborom između poniznog povlačenja ili nuklearnog rata. Odabrati takav put u nuklearnom dobu bio bi samo dokaz bankrota naše politike ili kolektivne želje za smakom svijeta. To je vrlo važna izjava, jer je cijeli govor imao mnogo važnih točaka. Kennedy je to ovako sažeo: prije svega, izbjegavajte stavljati protivnika pred izboro između poniznog povlačenja ili nuklearnog rata. Zar to nije upravo ono što svakodnevno radimo s Rusijom? Provociramo Rusiju. Kažemo da je Putin budala, da je lud, da se mora povući. Dakle, ili će doći do poniznog povlačenja ili nuklearnog rata. Da, vodimo ovu konfrontaciju svaki dan. Kennedyjeva glavna poruka iz kubanske krize bila je da nuklearne sile, dok brane svoje vlastite vitalne interese, moraju izbjegavati konfrontacije koje bi stavljale protivnika pred taj izbor. I još je rekao: raditi to bio bi samo dokaz bankrota naše politike ili kolektivne želje za smakom svijeta. Američke politike su bankrotirale, to je osnovna točka. Sramota je da slijedimo ovu retoriku, slijedimo ovaj samodovoljnu stav. Imamo direktora CIA koji nam kaže: ne brinite se za nuklearni rat. Kada je Biden rekao: mogli bismo biti na putu prema nuklearnom Armagedonu, sljedećeg dana su ga svi mainstream mediji kritizirali. Tako ne biste trebali govoriti, gospodine predsjedniče. Ne nervirajte ljude neposredno prije nego što svi umru u nuklearnom ratu. Pa, hajde, naravno da bismo trebali biti nervozni, jer trenutno ne vidimo odrasle ljude na odgovornim pozicijama koji sjede i pregovaraju o izlazu iz ove konfrontacije. O tome se radi. To je posebno slučaj kada se poznaju korijeni ove konfrontacije. A to su američki dizajn i američke provokacije koje traju već 30 godina. Odgovornost za to je još veća. Naravno, sve što trenutno govorim u zapadnim medijima tretira se kao propaganda. To se ne smije reći, ali zapadni mediji skrivaju svaku činjenicu ili nisu svjesni svake činjenice, jer su to jednostavne činjenice iz posljednjih 30 godina. Diplomati to znaju, povjesničari to znaju i ja to znam jer sam bio uključen u posljednjih 30 godina. I znam kada mainstream mediji lažu i znam kada naša vlada ne govori istinu. I mi ne glumimo.
Ovo nije društvena igra, nije igra rizika, nije poker. Nije riječ o tome je li u pitanju blef ili nije. Koliko glupi možemo biti da uopće koristimo ovu vrstu jezika?